Ovo su sad zadnje moje natuknice i tu ćemo završiti i to vam treba samo, to je ovo sve što smo uglavnom do sad razgovarali, ali kao sistematizirano za redom da bude preglednije. Kako se braniti od postupaka za koje mislite ili ocjenjujete da imaju ozbiljne SLAPP elemente. Prvo, utvrditi pripada li tužitelj nekoj od kategorija osoba, tijela, organizacija koje su po prirodi stvari izloženije i moraju biti podložnije kritike i nadzoru javnosti. Jesu li sporne informacije objektivno podobne nanijeti štetu? Znači, nije dovoljno da se neko osjeća povrijeđenim, kao što se to osjećao HTZ, nego je bitno da li se radi o informacijama koje su objektivno podobne nekome prouzročiti štetu do razine koja bi opravdavala dostupne nekakve pravične novčane naknade. Predstavljaju uvijek, ovo mora biti među prvim koracima, predstavljaju informacije činjenične tvrdnje ili vrijednosti sudove. Dokazivanje točnosti činjeničnih tvrdnji ili postojanje opravdanog razloga radi kojih je autor opravdano vjerovao u njihovu točnost. Dokazivati postojanje činjenične osnove za iznesene vrijednosti sudove. Dokazivati način na koji su provjeravane informacije, izvore, pisane upite i sl. U slučaju da se radi o objavi informacija u medijima, dokazivati one pretpostavke iz članka 21 stavak 4 Zakona o medijima koje smo malo ranije pobrojali. U svim slučajevima dokazivati i obrazložiti postojanje javnog interesa kao središnje kriterije i mjerilima u postupcima ove vrste. I vjerujte mi, ovo je apsolutno najvažnija stvar uvijek. Ako se radi ako postoje nekakva ranija postupanja oštećenika, odnosno tužitelja, dokazivati kakva je bila njegova ranija retorika, njegovi raniji postupci, način komunikacije i sl. Dokazivati i obrazlagati postupanje tuženika u dobroj vjeri s naglaskom da se dobra vjera u predmetima slobode izražavanja ne promatra iz pozicije tužitelja, nego iz pozicije javnosti. Znači, da li je, a bazira se na tome, da li je postojao javni interes i da li je imao osnovanog razloga vjerovati u točnost informacija. Ako je odgovor na ta dva pitanja da, uvijek je radio u dobroj vjeri. Sve iznesene navode i prigovore treba potkrijepiti stajalištima viših sudova, odlukama našeg Ustavnog suda, Europskog suda za ljudska prava. Tu će vam biti značajne u smislu SLAPP-a, naročito ove dvije zadnje presude Europskog suda koje smo koristili, Narodni list protiv Hrvatske u odnosu na visinu, memo protiv Rusije u odnosu na pravo na pristup sudu, na to šta su to zlonamjerni sudski postupci. To je predmet u kojem je Europski sud unio pa i u nacionalno pravosuđe svih zemalja članica pojam SLAPP postupaka koji drugdje ne postoji. Protiviti se izvođenju svih dokaza koji su očito nepotrebni i predstavljaju sredstvo do dovlačenja postupka i stvaranja dodatnih troškova. Provjeriti je li tužitelj podnosio zahtjev za ispravak ili ispriku ili odgovor ili koristio neka druga sredstva u cilju popravljanja štete ili sprečavanja nastanka daljnje štete. Ako nije, ako traži samo pravičnu novčanu naknadu, na to skretati pozornost sudu kao jedan od elementa SLAPP-a. Je li nastala šteta dovoljno ozbiljna da može opravdati dosudu pravične novčane naknade? U svakom slučaju osporavati previsoko postavljanje tužbene zahtjeva i pozivati se na praksu Europskog suda iz predmeta Narodni list. Utvrditi je li tužitelj radi bitno istih informacija pokrenuo postupke protiv drugih osoba, medija i organizacija. Mi često tražimo da se na razini suda prikupljaju podaci, jer to onda utječe i na uzročnost i na visinu naknada koju tužitelj potražuje. Uvijek je korisno obratiti se strukovnim organizacijama, Hrvatskom novinarskom društvu u slučaju medija, ali i organizacijama koja se bave slobodom izražavanja, koje mogu pomoći savjetom, stručnom pomoći, nekad i financijskim i podizanjem svijesti u javnosti. To su neke glavne stvari o kojima mislim da treba voditi računa i tu ću završiti.